sad smiriti pa reći pad suvislih. Htjela bih se pridružiti predsjedniku stranke kada kaže da se zahvaljuje svima koji su izašli na ove izbore, a naravno osobito onima koji su podržali našu listu. Moram reći da mi je ovaj rezultat zbog dvije stvari strašno važan. Prva je da se pokazalo da se rad isplati. Građani su prepoznali sve ono što smo mi radili u Europskom parlamentu, ali i naši kandidati koji su bili na listi u Hrvatskom saboru, svojim lokalnim sredinama i dali nam svoju podršku. Najdraže u ovoj kampanji mi je bilo kada nam ljudi priđu i kažu hvala što brinete za nas.